Uvijek nasmijanu i dotjeranu ženu sa starih fotografija prvo ćemo povezati s bardom hrvatske književnosti, a tek onda spomenuti da je bila i glumica. Ona je Bela Krleža. U mješovitom braku Srbina i Hrvatice u Senju je 26. listopada 1896. rođena Leposava Kangrga. Obitelj poštanskog službenika preselila se u Zagreb kad je djevojčica nevjerojatno svijetle puti i plave kose krenula u školu. Ime su joj promijenili u Bela. Kako bi postala fina, gradska gospojica, Bela je učila i pjevanje, plesanje i glumu. No, završila je za učiteljicu i ta učiteljska plaća često je bio jedini prihod u tek osnovanoj obitelji Krleža. Iako je mrzila taj posao, bila je lojalna mužu, ali i nesigurna u svoje glumačke sposobnosti. Belina fascinacija Krležom počela je još kada je kao školarka slušala Ujakove priče o kolegi kadetu. 3 godine starijeg Krleža, mladoj se djevojci divio od prvog susreta. Roditelji su se jako protivili braku. Krleža je bio kicoš, bez novčića, teško bi uzdržavao obitelj. Piskaralo i propalica, kako su ga Beli opisivali njezini. Početnu sreću 20. godina 20. stoljeća u lošim iznajmljenim stančićima po Zagrebu počela su pomućivati Krležina česta putovanja u inozemstvo, druženja s raznim ženama. Bela je bila ljubomorna, bijesna, ali i vjerno je čekala. U tome joj je pomogao i angažman u kazalištu. Naime, bila je na jednoj audiciji, a dogodilo se da se, dok su postavljali premijeru Glembajevih u Hanjka, glumica koja je glumila barunicu Kasteli razboljela. Tako je prva barunica postala Bela Krleža. Glumila ju je punih 30 godina. Drame njezina životnog suputnika postale su njezina označnica. Njezine glumačke ambicije Krleža je uvijek hranio i poticao. Bela sa svojim temperamentom, iskaljivanjem emocija, oštrinom, egzaltiranošću, bila mu je inspiracija za ženske likove u dramama. Ona je sad glumica u činovničkom smislu, de facto statira u nekakvim strašnim stvarima. Komentirao je pisac Belin kazališni angažman koji će im pomoći preživjeti i endhazijsko vrijeme. Bela je stigla mrka, bijesna, u dobrom stilu, duboko uvrijeđena. Zapisao je Krležov dnevnik kad su je vlasti kratko zatvorile, da bi joj onda velikodušno davali angažmane. Poslije rata, bračni par Krleža dobiva kultni status, druže se s Titom i svom domaćom i svjetskom elitom koja pohodi Jugoslaviju. On je pisac i intelektualac bez premca, ona njegova žena. Njihov dom na Gvozdu stjecište je intelektualnog života. Bela je savršena domaćica, pritom uvijek vedra, nasmijana, dotjerana u jednom od svojih salona koji su uvijek bili živi boja i s njezinim omiljenim žutim ružama u vazi.